Iako je bilo pitanje hoće li se dodijeliti Oskar i znanje na državnoj razini, učenici u našoj županiji nisu trebali strahovati. Proteklog utorka dodijeljene su nagrade za najbolje i najmarljivije, a neki od njih danas su u našem studiju. Redom pozdravljam Filipa Popova, Filipa Petrovića i mentoricu Ružicu Kamenjašić. Dobar vam dan i dobrodošli. Hvala vam što ste pobjegli iz škole, odnosno niste pobjegli i došli u naš studio, opterećeni vjerojatno maturom, posljednjim satima, zaključivanjem svema. Kako u školi trenutno? Super, super. Evo, mogu reći da smo sve ocjene skoro pa riješili. Meni će biti 4 zaključna ocjena sve skupa. Ja sam veoma zadovoljan i ove godine isto nastavom, profesorima, sve super. Evo ne znam kako kolega ima mišljenje. Kolega Petrović i Filip ste oboje, pa ćemo tako malo sada imenovati. Filipe, kakva je situacija kod tebe? Znači, meni isto također prosjek 4 će biti, isto sam zadovoljan školom. Nagrađivani smo sve, super je protekla godina, još malo pa kraj, toplo je. I to je to. Gospođo Kamenjašić, oni nisu bez veze danas kod nas u studiju, to su jedni od najboljih učenika iz vaše škole, to su mladi inovatori. U ostalom, proteklog utorka je dodijeljene su nagrade za najbolje, oni su jedni od njih. Tako je, oba Filipa su dobila zlatnu medalju. Filip Popov je dobio na 38. salonu inovacija koji smo bili u Osijeku zlatnu medalju za svoj rad dres, koji će nešto reći kasnije o svom radu. A Filip Petrović je dobio zlato na Inovoj mladi sad u 5. mjesecu što smo bili za svoj rad napas sa osjetilom vlage. Moram još napomenuti da smo na ovoj izložbi u Zagrebu osvojili Pehar kao najbolja škola gost, jer smo imali 5 radova, znači to nisu samo učenici jedini koji su kod mene inovatori. Znači imam grupu već zadnjih 10 godina sa kojima osvajam eto medalje, putujem po svijetu, družimo se, zabavljamo se i nastojimo. Kako su bila dva Filipa u ovoj protekloj školskoj godini? Puno su toga napravili, bili su dobri, evo četvorka, da. Jedna čvrsta četvorka, to je bolje nego loša petica. Ako naravno, postoji loša petica. Da, ne postoji. Pazite, to su učenici koji su, inače mi imamo jako dobre učenike, moram reći za sve, koji su morali danas, Popov je danas morao odgovarati i potvrditi četvorku još iz engleskog jezika, znači nisu oslobođeni nikakvih nastave, niti imaju bilo kakve privilegije. Sve ovo što rade, što idu po inovacijama, rade dodatno. Mimo, znači, ono svoje slobodno vrijeme koriste radeći svoje radove. Evo malo i roditelji tu pomažu financijski jer naravno, škola nema toliko sredstava. Pogotovo sada kada se, nažalost, i desilo požar veliki. Da, taj požar je u stvari samo znak da mi trebamo raditi još bolje, da nas to ne smije zaustaviti jer mi smo dobra škola i trebamo tako i ostati. Meni su na početku, kad sam došla na prvi put na izložbu, rekli nije problem osvojiti medalju, problem je svaki godine dokazivati se da si među najboljima. I stvarno je tako. Malo prije smo ovako razgovarali neformalno svemu, pa se spomenuli, biti nije direktno vezano, ali jedna anegdota iz jednog američkog grada, kako je mentalitet ljudi zapravo promijenio cijelu sredinu, što se tamo dogodilo nadovezujući se na ovaj požar. Pa da, mi smo imali predavanje jednom Ivaniću kad smo bili, Toni Miluna, koji nam je održao jednom kukcu koji je uništio polje plantaže pamuka. Umjesto da taj grad bude shrvan financijski, oni su našli novu kulturu koju su proizvodili, u principu su zaradili 3 puta više. Ja sam povukla to sa našom školom koja je to nažalost doživjela je tako što je doživjela, bila je zapaljena i moje mišljenje je da mi sad trebamo izaći još bolji, još kvalitetniji iz toga. A stanovnici u tom gradu, tom istom kupcu su podigli spomenik. Tako je. Izraz, najmo se mi malo baciti na inovacije. Filip Popove, reci mi koja je tvoja inovacija točno? Obukao si dres, ali ne doslovno fizički. Tako je, ne doslovno. O čemu se točno radi? To je u biti skraćenica samo za Dark Room Electric Source. Znači, u tomu se radi da, htio sam biti prikazao kako se ne mora graditi instalacije za mračne prostorije, prostorije koje neće biti često nastanjene i tako, nekakve staje, silosi, skladišta, nego da mi odmah imamo svjetlo u samoj utičnici koje će nam poslužiti za nekakve radove i tako. I evo, i ove godine sam napravio također jedan rad, zove se Pametno svjetlo. To u biti više nekakav novi plan nego inovacija. U biti radi se o tome da u sve stambene zgrade stavimo rasvjetu uz pomoć senzora. Znači da to su senzori pokreta, oni registriraju pokrete i tako dobijamo rasvjetu. Upali se svjetlo tako, i zagasi svjetlo, se, zagasi se na minimalno 10 sekundi, odnosno koliko je osoba, koliko on registrira pokrete. Sviđa mi se, radio se neke istraživanja, naravno nije to samo tako došlo bez veze, kakva se istraživanja radi, do kojih se rezultata stigao vezano za ovu drugu inovaciju?
vezano s pametno svjetlo. Znači, koristio sam podatke sa stranice HEP-a kako bi izračunao kolika je se cijena struje i tako. U biti došao sam do izračuna da se kroz godinu i pol, najviše dve, može uštediti, odnosno isplatiti sve što smo uložili u taj projekt, a dalje, primjerice, ako uzmemo za primjer grad Zagreb, svake godine bi grad Zagreb mogao imati 2 milijuna kuna više u proračunu. Da ne govorimo šta se može sve izgraditi time. Tako je, da ne govorimo razno razni parkovi, vrtići ili bilo šta šta grad Zagreb hoće napraviti sa tim. Predloži to našem gradonačelniku, gospodinu Vojku Obresnelu, vjerujem. Naravno. Rijeka je eko, zeleni grad, sve što je, se uštedi dobro dođe. Koja je bila tvoja inovacija, s čim si ti napao zlatnu medalju i osvojio je? Znači, moja inovacija je bila napas osjetilne vlage. Ta napa radi na principu kad osjeti povišen postotak vlage u zraku, ona se sama pali te izvlači tu vlagu van. Znači, drugim riječima, sad kad bi imali taj tvoj uređaj ovdje, ona bi osjetila ovu povećanu vlagu u našem studiju, da. Izvukla bi ovu vlagu i nama bi bilo puno ugodnije. Tako je. Ali ti si to radio za one kuhinske elemente. Kako ona točno funkcionira? Znači, mi kod kuhanja dolazi do povišene postotka vlage, gdje žene koje najčešće kuhaju moraju... Žene, evo, odmah diskriminiraju, odmah da, žene. Moralo. Kuhaju i muškarci, da. Kuhaju i muškarci. Muški su bolji kuhari. Da. Zrazi se zato najčešće. Reci. Znači, one sa masne prste moraju paliti tu napu. Ova napa se sama pali, izvuče i tu... Vlagu, paru koja mi ide u lice, koja da, im ten uništava. Da, tako je, i opet njih je bolje zaraditi, mogu više. I bolji ten, manje kremica, manje svega. Ne znamo da li će ova farmaceutska industrija prihvatiti ovaj, dozvoliti tu tvoju inovaciju. Sjajno, znači puno toga se radilo, vidimo lijepe stvari. Što je u budućnosti, odnosno kako pratiti cijelu godinu tu djecu koja evo želi biti drugačija od drugih, barem kada je u pitanju zalaganje na nastavi i mimo nastave? Pa ja imam tu sreću da ja predam radioničke vježbe, gdje ja u stvari vidim motoriku, ruku, što djeca rade, kako rade, da li su zainteresirana i onda na neki način potaknem, svi smo mi znati ženi i svakom nama čuči neko malo dijete. Neki i, mali anšta. Tako je, i onda se u principu ja na neki šaljivi način pokušam ih malo animirati i onda oni krenu i počnu sami u istraživanje, počnu tražiti ideje, jer morate prvo vidjeti što se tiče inovacija, da li to već postoji. Znači, ako već postoji, onda to ne može biti inovacija, znači morate se malo baviti istraživanjem na internetu i onda ako već ideja postoji, znači ništa, odustajete, ako ne, onda znači idemo u realizaciju toga što smo napravili. Moram reći sada da mi radimo na jednom jako velikom projektu i ako nam uspije, vjerojatno ćemo otići van na međunarodna izložba inovacija, vjerojatno u London, dečki su izrazili da bi voljeli otići do Londona. Vidjeli su Ameriku, pa bi sad malo u London išli, ima svaka ja pozivam, ako bilo koja firma može nam sponsorirati, da pače, mi ćemo krenuti sad vjerojatno pozivom za donacije. Biće nam jako drago. Moram reći da se još nismo vratili bez medalje, tako da smo svaka sredstva u stvari opravdali ono što su nam donirali ljudi. Mene zanima znači inovacije. Dečki su napravili inovaciju. Najteži u biti taj put od gotove inovacije do proboja na tržište. Koliko inovacija uopće završi na tržištu i nekoj uporabnoj? Pa, jako slabo je, to je ono što mene žalosti i koji puta kažem da više neću to raditi, ali onda opet vidim da djeca očekuju od mene da ja s njima radim i opet u stvari oni me na neki način dižu i daju mi energiju da nastavim dalje. Nije sustav dobro napravljen, ovu inovaciju koju sada radimo, InKlub nam pomaže recimo da ih zaštitimo, ali opet to ne znači jer 30% ako se promijeni u samoj inovaciji, nazove drugačije, može ju bilo tko prisvojiti. Dečki, malo po malo vaše vrijeme isteklo, što vas vjerujem veseli. U sljedećim godinama kakve su želje i očekivanja od sebe samih? Pa ja bih želio dalje nastaviti naravno s inovacijama, baviti se ne samo četvrti razred, nego čak i dalje, recimo na faksu, kako budem stjecao nova znanja, tako ću vjerojatno bolje inovacije raditi. Evo, nadam se stvarno da ću se i dalje baviti s tim. Mislim, ja se sad želim, ko zna kako će biti za par godina. Hvala Filipe. Ti Filip? Pa ja bih isto također htio tako i da bude za mlađe naraštaje, da se to malo promijeni, da se ta zaštita inovacija malo poboljša i da ne može baš svatko tako lako doći do te inovacije i samo uz promjenu nekog imena ili... nešto slično. Jako jednostavno biti raditi sa ovakvim učenicima koji imaju volje i znanja. Naravno, pozivam sve zainteresirane sada osmoškolce koji ne znaju gdje će u koju školu upisati. Ako su imalo znatiželjni i vole tehniku, neka dođu kod nas.
Hvala puno na današnjem gostovanju. Puno sreće sada sa državnom maturom, da sljedeće godine lijepo završite četvrti razred, upišete fakultet koji želite, a vama puno sreće u vašem radu. Hvala lijepo. Hvala puno. Tehniku i inovaciju smo ostavili za sebe, a u sljedećim minutama vodimo vas na jedno petominutno glazbeno putovanje u aranžmanu učenika glazbene škole Ivana Matetića Ronjgova. Thank you.
A evo upravo ovih troje krasnih mladih glazbenika pozdravljam u našem studiju. Redom Viktorija Skljarenko, sam dobro pročitao? Da. Ivan Gracijani i Petra Bugarin, dobro vam dan i dobrodošli. Dobar dan. I tu je naravno profesor mentor Mauro Šestan, dobar dan dobar i vama. Dan. Ajmo odmah razriješiti što smo to sačuli ovih 5 minuta. To je Astor Piazzolla iz ciklusa godišnjih doba, zima. I to malo u skraćenoj verziji za potrebe. Upravo tako, imali smo danas malo problema sa snimanjem, morali smo do 5 minuta nešto obličiti. Ko je skratio, ko je imao škare od vas? Ja. Ti? Ja dobro skratila, dobro radila. Odlično. Ajmo ih predstaviti, tko su ovo troje mladih glazbenika. Vi ćete to najbolje napraviti, o sebi je najteže pričati. Da. Petra Bugarin, naša maturantica, izvrsna pijanistica i ove godine dobitnica i prve nagrade na državnom, 42. državnom natjecanju za klavir. I Ivan Gracijani, izvrstan violinista koji sad pohađa treći srednje, naše glazbeno usmjerenje, koje će sada i upisati Glazbenu akademiju, Muzičku akademiju u Zagrebu. I Viktorija Skljarenko, koja je moja učenica direktna, predajem violončelo, isto je izvrsna čelistica koja se lijepo razvija i do godine će maturirati. Izvrsno, sa izvrsnim, je tako? Da, naravno. Viktorija, odakle ljubav za instrumentom, odakle ljubav za glazbom? Kako je krenula tvoja glazbena priča? Znači, moji roditelji isto sviraju i rade u kazalištu. I kao mala sam uvijek voljela svirat neke pjesmice na maminom violončelu. I tako sam odlučila da želim svirati. Sviđa mi se taj instrument jer je nekako bliže ljudskom glasu. I jer ga je teško držati onako velikog, ogromnog. Nije. Lako ga je bilo za savladati. Da. Ivane, tvoj instrument je nešto lakši, danas si ga je donio sa sobom, naravno nećemo svirati, ali violina je oduvijek bila tvoja želja ili se rodila tijekom vremena, tijekom glazbenog obrazovanja? Pa, jedno i drugo zapravo na neki način, zato što ja zapravo nisam iz glazbene obitelji, ali moj brat je inače violinist, tako da ja sam to još od rođenja slušao violinu, od uvijek, znači, eto, malo po malo sam krenuo ja sam svirati. Prvo sam počeo sa čelom zapravo, kasnije se i na violinu prebacio. I eto. I to je to? Da. Petra, odlaziš nam iz Rijeke, ideš u Zagreb na Muzičku akademiju. Kako je bilo ove godina iza tebe? To je bilo 11 godina školovanja i bilo je prepuno nastupa i koncerata i natjecanja, ali to je ono što sam ja. Ja se volim natjecati i mislim ovaj naš posao je javan posao. Tako da, mislim, to mi se jako svidjelo. A moj odlazak u Zagreb, mislim, to je nova etapa života, ali mislim da će biti još puno toga za riječku publiku. Već se nekakvi planovi stvaraju za kraj godine, u sljedeći semestar, tako da mislim da će još tu biti neko vrijeme. Što pamtiš posebno iz ovog 11-godišnjeg obrazovanja? Neki posebni trenutak koji ti je ostao u sjećanju, nešto što bi ponovila, nešto što ćeš zauvijek sjećati? Svoj maturalni koncert. To je bilo sada u ponedjeljak. I mislim da će mi to zauvijek ostati u pamćenju. Ipak je to zadnji koncert kao učenik škole i mislim to će mi uvijek ostati u dobrom sjećanju. Uh-huh. Mene zanima upravo pre te glazbene nastupe, pre neke velike koncerte naravno, kako odrastaju, kako smiriti učenike, kako je ono stat na loptu, duboko dahnuti, odraditi najbolje taj koncert. Koji su vaši savjeti? Što ih savjetujete? Čemu ih učite? Ma najprije treba pošteno odraditi cijelu pripremu, jer kad se ipak čovjek spremi, onda ima i nekako mirniju savjest. Naravno, tu postoje mehanizmi ko što sportaši imaju. Znači, kad se ima jedan plan, jedan važan nastup, ne može se, treba se nekako čovjek pripremiti prije toga, zamisliti sebe u toj situaciji. Znači, preživjeti sve da bi psihološki bio jači, ali naravno, tu je veliki rad i pripremna na 200% da bi onda rezultat bio stvarno dobar. Bez toga ne ide. Ali psihološka priprema je vrlo, vrlo važna u datom trenutku. I onda se iskustvo, naravno. Iz početka ne ide sve
sjajno, čovjek polako stječe kontrolu, jer naravno nastup je pun adrenalina i treba to nekako iskontrolirati. Recite nam ove današnje glazbene zvijezde koje su krenule sa klasikom pa se dale možda ovako neke drugačije malo vode šire. I kako prepoznati talent od samih početaka kada neko upiše glazbenu školu? Da, on će biti talent, samo ga treba pratiti. Je to teško prepoznati ili? Ma, toliko je raznih slučajeva. Nekad na početku mislite to je talent i na kraju talent je samo jedan dio toga. Jer na kraju može dijete biti sjajno na početku, izdrži par godina i odjednom uđe u pubertet i izgubi taj interes. A neko, na primjer, bi se reklo, nemaš neki osjećaj kakav će biti i odjednom nešto klikne i razvije se. Tako da nema pravila i treba biti strpljivi, ne odustati, ni kao profesor. Pokušati ne odustati. Po vašoj procjeni, koji su najosjetljiviji trenuci odrastanju glazbenika? Pa sigurno ove promjene u puberteti, ali to je opet individualno. Netko se razvije i psihološki prije, neko kasnije. Zato je individualna i nastava. Svaki učenik je jedna osoba za sebe i nema šablone. Bar da postoji neka šablona, bilo bi lakše. Bilo bi lakše, svi bi se nje pridržavali. Viktorija, reci mi, koje su tvoje želje? Kako dalje, koji bi bio tvoj idealan glazbeni put? Zasvirati naravno kao prvi instrument u kazalištu. Ma ne, ja mislim poslije srednje škole na akademiju i nakon toga u neki solidan orkestar. I tako, do kraja života, cijeli život ne. Ili, a ne te zanima ova svjetla pozornice, nastupi pred tisućama i tisućama ljudi, nešto kao tvoji kolege tu čelosi što su napravili, možda da nađeš neku žensku partnericu pa da odradite takvu neku priču, jel te to zanima ili? Možda, ali ne znam. Možda, ali ne baš. Ne znam. Ivane, tvoja priča, što bi ti želio napraviti od sebe u budućnosti? Pa ja bi kao i većina ljudi volio naravno biti solisti, tako, ali to je jako teško stvarno. Što tako moraš napraviti da postaneš jednog dana solist bilo gdje? Naravno, osim biti najbolji u datom trenutku, ali koji put vodi do toga? Pa treba puno vježbat, biti, ne znam, negdje se isticat što više može, usvajati natjecanja. To isto prije, to bilo toliko puno lakše, jer ako se, mislim, puno nekako određenije, ako se osvojilo neko natjecanje, onda se znalo već. On će imati toliko i koncerta i to je početak karijere, znao biti. Sada je to ipak malo drugačije, zato što ima puno ljudi dobrih stvarno. Tako da, eto, treba vježbati, trujit se. I bit u moru violina najbolja violina, tako? Bit prva violina, jednostavno. Pokušavati. Petra, opiši mi život, odnosno jedan dan jednog glazbenika, odnosno evo, konkretno tebe. Od jutra preko vježbe do učenja pa do spavanja, vjerojatno je beskreno dugačak i pun vježbe dan. Da, mislim da nekad dan ima čak i 30 sati. 30, da. I pa, to malo bude. I to malo bude, da. Pa kad je škola, onda je ipak tu nastava obavezna. Naša škola ima jako natrpan raspored zbog velikog broja predmeta. Ali dobro, to se nekako uspije složiti. Znači, ne znam, probudim se, ne znam, oko 7 ujutro, a onda se spremim u škole od 8 do 4 popodne, cirka 5, i onda se nastoji vježbati do 9 sati dok je škola otvorena. To je kad je školski dan, ali preko vikenda onda pokušavam nadoknaditi sviranjem 2 puta dnevno, od jutra do mraka. Od jutra do sutra. A da, vježbanje je jednostavno u našem poslu najvažniji dio. Vježba. Kažu da je negdje 5% talenta, 95% vježbe. Pa sad, je tako? Ja mislim da je. Profesore, još jedna riječ podrške ovim mladim glazbenicima. Pa i u budućnosti da je sa srećom, da ih služi dobro zdravlje i da ih ovih, da imaju tu ljubav prema glazbi cijelog života. Jer ipak na kraju to ispunjuje svih nas i to nas drži u glazbi. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Vama puno sreće u vašem glazbenom odrastanju i sazrijevanju. Hvala. A sljedećih 10 dana Rijeka će biti u znaku Vriska. Detalje zna Ernest Marinković.